Kvalitetne prometne mreže i dobra povezanost temelj su gospodarskog razvoja i konkurentnosti svake regije. Hrvatska je prepoznata kao zemlja s vrlo važnom geostrateškom pozicijom, a istaknut je i prometni značaj Primorsko-goranske županije. Ova županija je važna i zbog luka koje se tu nalaze. Prvenstveno mislim na rijeku. Kroz rijeku se odvija promet robom. Razna dobra dolaze u riječku luku, od kuda se dalje brodom prevoze u ostale dijelove svijeta. A čuo sam i planove o razvoju riječke luke. Za razvoj gospodarstva potreban je razvoj svih vidova prometa, cestovnog, pomorskog, zračnog i željezničkog, naglasio je Primorsko-goranski župan. Potreba za izgradnjom dodatne prometne infrastrukture postoji, posebno što se tiče željezničkog prometa. Ne samo vertikalno prema sjeveru za Budimpeštu i Beč iz rijeke, nego i poprečno da bi se povezala slovenska priča i italijanska. Moderna željeznica sutra će dovoditi turiste na ovaj prostor i u ekološkom smislu je potrebno razvijati željeznicu, skidati kamione sa autocesta i sa naših ulica. U organizaciji konferencije sudjelovali su i Srednjoeuropska inicijativa te grad Opatija. Da nije bilo prometne povezanosti nekada, Opatija se ne bi razvila u ono što je danas. Te smo kao destinacija sa 170-godišnjom turističkom tradicijom svjesni važnosti pronalaženja novih logističkih rješenja i unapređenja prometa. Za razvoj prometa, odnosno uklanjanje takozvanih uskih grla unutar zemalja članica i između njih, na raspolaganju su i europska sredstva. Jedan od najpoznatijih je sigurno CEF, u kome imamo gotovo 22 milijarde za ovo razdoblje od 2014. do 2020. S time da preko 11 milijardi namijenjeno je zemljama koje mogu koristiti kohezijske fondove, a Hrvatska je jedna od njih. Što se zračnog prometa tiče, trenutačno se ozbiljno radi i na unapređenju riječkog aerodroma, te je najavljen sastanak s resornim ministrom na temu razvoja zračne luke Rijeka.